Dobro jutro svima, sve vas lijepo pozdravljam. Otvaram 117. sjednicu Vlade Republike Hrvatske i najprije vas molim da prihvatimo dnevni red kako ste ga dobili u materijalima. Da li ste suglasni? Konstatiram da smo usvojili dnevni red. Dopustite nekoliko riječi o recentnim aktivnostima. Najprije samo kratka povratna informacija sa ovog strateškog dijaloga o državama i stanju na jugoistoku Europe koji je održan u Ženevi u ponedjeljak i utorak u organizaciji Svjetskog gospodarskog foruma. Mislim da je jako dobro da sudjelujemo na najvišoj razini u raspravama o temama koje su od nama u vanjsko-političkom, ali isto tako i vanjsko-trgovinskom smislu izrazito značajne. Svjetski gospodarski forum želi malo na tragu svojih aktivnosti o četvrtoj industrijskoj revoluciji prenijeti najrecentnija saznanja i objektivno gledajući najviše dosege na globalnoj razini, upravo na prostoru jugoistoka Europe i kada je riječ o inovacijama, digitalizaciji, investicijama, konkurentnosti, svemu što može pridonijeti bržem i boljem razvoju ovoga dijela Europe, tako da sam bio izrazito zadovoljan i sa sadržajima i sa svojevrsnim hodogramom budućih aktivnosti koje su pred nama u suradnji sa ovom važnom privatnom, ali važnom međunarodnom organizacijom. Nastavak ovog dijaloga bit će u Davosu u siječnju, a ja očekujem da zajedno sa njima organiziramo i tijekom hrvatskog predsjedanja Europske unije, kada ćemo 2020. organizirati sastanak na vrhu između članica Europske unije, država jugoistoka Europe, jedan događaj koji je bio uz politički dio posvećen i ključnim gospodarskim i razvojnim temama. Od ostalih tema čestitam evo na kvalitetnim aktivnostima ministra unutarnjih poslova povodom dana policije koje su trajale praktički i petak i subotu i nedjelju i danas će, koliko mi je poznato, predsjednica uručiti odličja najkvalitetnijim pripadnicima hrvatske policije i smatram da je to na tragu i naše politike jačanja cijeloga sustava domovinske sigurnosti. U ponedjeljak je stupila na snagu i Konvencija Vijeća Europe o sprječavanju i borbi protiv nasilja nad ženama i nasilja u obitelji. Mislim da je to dobro. Ja očekujem da u koordinaciji ministrice Murganić i njenog ministarstva svi resori koji su uključeni u provedbu ove konvencije, tu mislim i na pravosuđe, i na MUP, i na sve ostale resore, obrazovanje, koji su važni kako bismo djelovali i preventivno, ali i adekvatno sankcionirali nasilje koje se događa u obitelji, koje se događa nad ženama. U hrvatskom društvu kao jedan negativan fenomen, imali smo prije nekoliko dana i nacionalni dan po toj temi zbog one velike tragedije na sudu ovdje u Zagrebu. Očekujem da će provedba ove konvencije osnažiti i naše institucionalne, operativne pa i financijske sposobnosti da dosegnemo najviše standarde. Isto tako, temeljem informacija naših kolega iz Ministarstva vanjskih i europskih poslova na razini pravnih savjetnika Vijeća Europe, bilo je prije nekoliko dana jedan sastanak koji se odnosi upravo na ovu konvenciju tijekom našeg predsjedanja Vijećem Europe, gdje su svi pravni stručnjaci, dakle glavni pravni savjetnici Ministarstva vanjskih poslova, izrazito pohvalno ocijenili našu interpretativnu izjavu koja je dio Zakona o potvrđivanju i koju je prihvatio Hrvatski sabor i koja obvezuje sve hrvatske institucije, da se čak govori o tome na toj stručnoj razini, da bi se takva izjava mogla koristiti model koji bi pomagao i drugim državama prigodom potvrđivanja ratifikacije, kako bi se izbjegle i otklonile ideološke i svjetonazorske teme, a u kontekstu jednog izrazito negativnog fenomena koji je prisutan diljem Europe. I to mislim da je jako dobro, zato smo se i trudili prije nego što je nacrt zakona o potvrđivanju došao u Hrvatski sabor da taj tekst ima dugoročan karakter i da bude opće prihvaćen. Mislim da s te strane možemo biti zadovoljni. Što se tiče one kampanje koja je bila u mnogoj mjeri difamacijska i puna netočnih, lažnih informacija, vidite da otkad je konvencija stupila na snagu, sunce i dalje izlazi, život normalno funkcionira,
a ova konvencija i njena provedba treba pomoći da svim snagama zajednički suzbijamo nasilje nad ženama i nasilje u obitelji. Prema tome, očekujem ministrice Murganić da preuzmete vodstvo po ovoj temi uz punu podršku koju ćete imati od mene osobno, ali i svih drugih resora, da napravimo iskorake kako bi u što većoj mjeri smanjili ovaj negativni fenomen u hrvatskom društvu. Dobri su rezultati u turizmu, ministre Cappelli. Vidim da je statistika koja je sad službena za prvih 6 mjeseci potvrdila prihod 3 milijarde eura, znači da polako idemo prema onom cilju od 12 milijardi eura u ovoj godini, to je jako dobro. I mislim da ćemo na sjednici vlade u Hvaru, koja će biti za 3 tjedna, imati prigodu rezimirati ne kompletnu godinu, ali gotovo sa visokim stupnjem sigurnosti ocijeniti kako je prošla ova turistička godina, jer koliko sam ja razumio, mi više ne govorimo o sezoni, nego o produljenom gledanju na sve prihode koji dolaze iz turizma u Hrvatsku. Također, još jednom ću ponoviti da je onaj napad koji se dogodio na zastupnika Pupovca krajnje nedopustiv, da ga osuđujemo i mislimo da moramo zajednički raditi na smanjivanju tenzija u društvu, na sprječavanju govora mržnje, stalno ukazivati na to koji su politički akteri odgovorni i ozbiljni u zemlji i oni koji to nisu. A takvih trenutno u Hrvatskoj ima dosta. Prema tome, vodimo računa da u našim aktivnostima budemo predvodnici onoga što se zove uljuđena, ozbiljna, odgovorna, demokratska, evropska zemlja na onim vrijednostima na kojima počiva i naš Ustav, pa i naš politički program i sve naše aktivnosti. I zato moramo biti snažna brana takvim devijacijama koje se događaju u hrvatskom društvu.